ZT majice s kapuljačom. U redizajniranom ZT stylu dostupne su dvije nove majice s kapuljačom. ZT Elements majica s kapuljačom dizajnirana je na temelju najprodavanijeg ZT Ice dizajna. Sada dolazi sa skrivenim unutarnjim džepom, elastičnim pasicama sa prepoznatljivim maskinim uzorkom na laktovima i podlakticama i pruža zaštitu tijekom svih godišnjih doba. Element majica s kapuljačom zadržava toplinu zahvaljujući elastičnim pasicama, što spriječava povlačenje rukava i tako čini dobru kombinaciju s jaknom ili nekim drugim komadom ZT odjeće. Prednja strana oslikana je novim ZT 4 Season logom i kožnim detaljima. ZT Sartenaljen kamu majica s kapuljačom dolazi u izvedbi maskinog maslinato-zelenog uzorka. Deblji materijal gustoće od 460 grama jamči toplinu i izdržljivost. Veliki prednji džep otporan na vodu, u koji možete smjestiti bilo što, od iPad uređaja pa do nekoliko vrećica bojila, da budu pri ruci. Dodatnu udobnost čine toplo postavljeni džepovi koji se nalaze iza velikog prednjeg džepa, elastična pasica na stulku i rukavima, dupli ovratnik s proširenom kapuljačom koja osigurava dodatnu zaštitu.